Za Split kažu da se u njemu rađaju najbolji sportaši, navijači i pjevači. Lina, njegova ekipa iz Podravke, Sportskih novosti i HT-a morala se i sama u to uvjeriti. Njihovi domaćini iz osnovne škole Gripe opravdali su tu tvrdnju. Glasnim navijanjem pozdravljene su sportske gošće, sestra Lucija i Ana Zaninović, obje uspješne tekvandoistice. Sestrama Zaninović ovo je već peto zajedničko sudjelovanje na Linoviše bojcu i kako kažu, uvijek mu se rado vraćaju zbog predivne atmosfere i dječje energije koje se vesele. Pozdravila bih sve i bilo je stvarno odlično, Splitu je uvijek odlično, pogotovo u školi Gripe gdje smo i same trenirali neko vrijeme, jedno duže vrijeme. Lijepo vidjeti tu svu djecu, vidjela sam da ima i djece koje treniraju tekvando. I uvijek je lijepo naravno biti tu, vidjeti njih kako se vesele, kako se bore, kako se bave sportom, to na nje uvijek čast i zadovoljstvo sa možemo prisustvovati. Ja bi ovo uvela skoro jednom tjedno, tako da vidite da djeca imaju to u sebi, samo eto okreću se linijom manjeg otpora i onda nje draže sjest, ali treba ih samo malo pogurati. Danas su bili odlični, tako da na nama svima je, na nama javnim osobama, na profesorima i svima je da guramo djecu da se bave sportom, jer to će im neizmjerno biti važno. Šta bi djeci poručila? Da budu uporni, da se bave sportom, ne treba to biti profesionalno, može biti rekreativno, to će im sigurno dobro doći, poznat će puno prijatelja novih, proputovat će Hrvatsku, svijet, steknut nova iskustva koja će sigurno dobro doći život. Kao što Ana rekla, naravno da uđu u sport, da budu prisutni, da se bave sportom, da nikad ne odustaju, da budu uporni, da se trude. I mislim da im sva iskustva koja im sport pruža ne može ništa drugo pružiti. Veliku podršku s tribina dobio je Mario Karin iz 4. B za svoj rad Svijet po mom, u kojem bi da slatkiša budu vreće pune, da se u džepu uvijek nađu kune. Taktovima popularne navijačke pjesme Dalmacijo započelo je najočekivanije natjecanje tog dana u osnovnoj školi Gripe. Svih 24 natjecatelja željelo je biti pobjednikom Linoviše bojca. Svaki pogodak slavio se srčano i veselilo mu se kako se to samo u Dalmaciji zna. Da do pobjednika ipak nije bilo samo tako lako doći, dokazali su jednaki zbrojevi bodova u konkurenciji dječaka i djevojčica. Prvo pripetavanje pripalo je djevojčicama Katja Čupić i Ivana Strgačić u rukometu. Uz više sportske sreće pobjedu je ostvarila Ivana Strgačić. Kod dječaka pobjednika se tražilo između tri natjecatelja. Jere Hribar i Karlo Kardum, obojica iz 7. razreda, bili su prvi u pripetavanju u košarci. Tijesno, ali sigurno Jere je osigurao prolaz u drugo pripetavanje u kojem ga je čekao smaš duje bokom. Tek u drugom krugu uz više koncentriranosti i sreće Jere Hribar postigao je gol više i time postao prvi pobjednik Linoviše bojca u osnovnoj školi Gripe. Jere Hribar, današnji pobjednik Linoviše bojca, 7. razred. Pa da čujemo koji su tvoji dojmovi. A evo, jako sam zadovoljan. Bilo je teško. Prvo očekivao sam ono da ću biti dobro, da ću biti dobar. Onda sam bila me malo trema i kad sam počeo igrati nestalo je treme i zadovoljan sam. Nisam baš očekivala, vidjela sam dobre natjecatelje, pa nisam se baš nadala, ali evo, da smo postoji prvi put. Očito si se posebno pripremala. Jesam, zato što imam dobro profesora koji me uči. Treniram tekvando. Znači da si dobra u tekvandovu. U čemu si još dobra? Pa u nogometu, rukometu, zato što vanka vježbam dosta sa prijateljima. Zastavice i transparenti vijorili su se tijekom cijelog natjecanja, pa ih je trebalo ocijeniti i nagraditi. Učenici 3. C proglašeni su najboljim navijačima. Učenice 7. B napravile su zanimljiv transparent u kojem su naše Glina preimenovale u Linio kako bi se bolje isticao u moru drugih. Dvije prijateljice, Gina i Lucija, osvojile su nagradu za najbolju masku.